Baka Mraz, trčala sam do tebe i znaš šta, imam ti nešto jako važno da ispričati. Putem kroz šumu susrela sam tvog muža, Djeda Mraza. Sad ću ti ispričati tebi i ovoj dječici ovdje ovu prekrasnu priču koju sam ti se... Samo dok se stavim negdje ovdje da mogu gledat dok ti pričam priču. Evo, jel me vidiš? Samo malo. Možda padnem, možda ne padnem. Ok, pa da čujemo šta nam je to mišica mi kad je susrela se s Djedom Mrazom doživjela. U šumi pokrivenom snijegom mišica mi je hodala polako, hodajući u tišini koja se spuštala poput mekog pokrivača. Svaki njezin korak pravio je mali krc, krc, krc. Zaustavila se na tren, duboko udahnula hladan zrak i osjetila je kako kroz oblake peckaju od zime. Moj dah iznenada je izgledao kao mali oblak, šaputala je. To me je malo i umirilo. Dok sam tako promatrala pahulje koje su padale mi na ruke, začula sam zvuk koji nikad prije nisam čula. Nježan, zvonak, kao da mi se smije cijela šuma. Strvl, ting, ding, ding, ting, ding. Podigla sam pogled, a predamnom, među visokim boravima, pojavio se ogroman čovjek, Djeda Mraz. Njegova kočija tiho je se spustila na snijeg, a jeleni su stali kao da znaju da je netko vrlo hrabar, nasmiješili su se i sigurno znaju da ih netko dočekuje. Djed Mraz mi se nasmiješio široko, toplo, onako kako se samo on smije i netko kome u potpunosti razumije. Ti si mišica mi, zar ne? Mi je iznenađeno se kihnulo. Kako ti znaš moje ime? Znam svako malo biće koja pomaže dragim ljudima razumjeti svoje srce, odgovorio Djeda Mraz. A ti to radiš bolje nego itko. Sjetila sam toplinu u prstima, onu istu toplinu kada se spusti pomoći prijateljima. Ali istovremeno, znaš šta, malo me je bilo strah. Ali ja sam tako mala, rekla sam tiho. Kako tako neko malon može biti jako važan? Djed Mraz je kleknuo predam mene tako da mu se snijeg prosuo preko crvenog kaputa. Znaš, ponekad su baš ta mala srca najhrabrija, rekao mi je. Velike stvari počinju malim koracima, baš kao i mir. Zastala sam, pogledala sam svoj mali trag u snijegu, a njegov je bio tako velik, pa onda, a moj mali, pa onda i nasmiješila sam se. Ali kako da ja znam da ja to sve što radim dobro? Djed Mraz je na trenutak zašutio, onda mi je dao malu zlatnu pahulju. Kad god budeš sigurna, stani, udahni, zatvori oči i pitaj svoje srce što mi to sada treba, a onda slušaj pažljivo. Stavila sam pahulju na dlan, bila je hladna i topla u isto vrijeme. Čudesne emocije su se javile u meni. A što ako ponekad pogriješim? Djed Mraz mi se nasmijao. Svi mi ponekad griješimo. To znači da idemo naprijed. Važno je jedino da ostaneš nježna prema sebi. Tada se kočija polako pomaknula. Vrijeme je bilo da Djed Mraz nastavi put. Prije nego što je odletio, rekao je: hvala ti što učiš djecu osjećati da osjećaji nisu slabost, nego su veliki, veliki dar. Mahala sam skroz dok svjetlost nije nestala među zvijezdama. Zatim sam stavila ruku na svoje srce, osjetila sam kuc, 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 svoj mali, hrabri ritam. Hvala ti, Djede Mraze, šapnula sam. Ja ću tako nastaviti širiti dobrotu korak po korak. I tako sam krenula kući brzo, ostavljajući trag za tobom. Žurila sam prema tebi da ti što prije ispričam što mi se je dogodilo. Uživajte u pahuljama, u ovim predblagdanskim danima, kao što je uživala i mala mišica.